Ovo je jedan studio uživo, pratimo lockdown u Primorsko-goranskoj županiji. U Rijeci je Tina Kosor-Giljević i dalje. Tina, što kaže župan ove županije na situaciju u kojoj se našla županija i stanovništvo? Da, tako je. U Rijeci, odnosno u cijeloj Primorsko-goranskoj županiji, od danas je, od ponoći je počeo ovaj najstroži lockdown u Hrvatskoj. Mi se sad nalazimo ovdje u središtu županije. S nama je župan Zlatko Komadina. Evo, župane, da li je bio potreban ovako strogi lockdown? Očito je bio. Struka je to predložila. Mi slušamo struku. Naš stožer je prihvatio mišljenje epidemiologa, predložio državnom stožeru koji je te mjere donio. Nije nikako išlo tjednima, brojke su izrazito velike. Evo, po vašoj ocjeni, po vašem sudu, zbog čega se situacija ovako zakomplicirala u vašoj županiji? Sami ste rekli, velike su brojke. Mi moramo spašavati stanovništvo, smanjiti epidemiju, da bi smanjenjem epidemije smanjili pritisak na bolnicu. Bolnica je ključ svega. Bolnica ima danas, od jučer je poraslo za 9, ima 208 pacijenata. Izmjestili smo dio ljudi koji su lakše inficirani, odnosno koji su u post-covid fazi u talasterapiopatija, tamo ih je 23. Prema tome sve jasno, brojevi su takvi da se mora zaustaviti pritisak na bolnicu i zato su mjere bile nužne. I vjerujem da to većina građana razumije, bolje se strpiti sada, biti solidarni, stegnuti sve skupa što možemo, jer nismo zatvarali sve, samo dio toga smo zatvarali, ali moramo osigurati bolnicama da dahnu, jer ti ljudi su pod strašnim pritiskom i gore je situacija da rade dan, noć. Prema tome moramo vratiti brojeve ispod 100. Kad kažete niste zatvarali sve, upravo ovih dana imamo kritike od razno raznih strana, kaže o primjerice trgovine, zašto su samo zatvorene trgovine za obuću i odjeću, drugi mogu slobodno raditi, može se kupiti frižider i zavjesa i posteljina, ali ne i cipele. Ma gledajte, stvar je vrlo jednostavna. Radi se o trgovačkim centrima i o robnim kućama, gdje su zapravo promenade ljudi, treba smanjiti kretanje i kontakte ljudi. Najviše je takvih trgovina u trgovačkim centrima i time bi se smanjio broj ljudi, a dodatno epidemiološko obrazloženje koje su nam rekli naši doktori je i diranje odjeće i obuće. S druge strane, nezadovoljni su naravno i ugostitelji, kažu, čuju sa svih strana da se na otvorenom nije tako opasno biti, međutim zatvorene su i terase, kafiće, restorana. Cilj je smanjenje kretanja, smanjenje kontakata. Naši ugostitelji, dobar dio njih i pozdravlja tu priču ako će ona donijeti rezultate da bi spasili turističku sezonu. Znači, to je ključno smanjiti, zapravo da imamo posao, imamo kuću, sve drugo nije nužno. Čujemo danas od ugostitelja, kažu, ako se gleda Istra i Kvarner, da je već negdje otprilike procjenjuju 15 do 20% da su zatvorili svoja vrata zauvijek. Kako mislite da će se cijela ova situacija odraziti na taj sektor? Znamo da ste turističko područje ovdje, da vam naravno ugostiteljstvo dosta znači. Što mislite kako će se ovo sve skupo odraziti? Gledajte, ključ je samo u procjepljivanju, znači ili u preboljenom COVID situaciji. Međutim, to mora doći do velikih brojeva, do 70-80% stanovništva. Prema tome, sada se moramo pobrinuti da imamo manje brojeve da bi imali sezonu 6, 7, 8 mjesec, ipak kakvu takvu. Jer i ona prošla je bila pod napadom korone, ali ostvarila negdje 50 na Kvarneru do 60% onog boljeg rezultata od prije. Tako da ja vjerujem da će to biti i ovaj puta. I naši ugostitelji, dobar dio njih razumije situaciju i zapravo upravo ovo govori što ja, bolje sada nego kasnije. Kad kažete... A stvar je tu zapravo da se smanji kretanje. Uvijek je smanjiti broj kontakata. Kažete cijepljenje, evo u cijeloj Hrvatskoj niko nije zadovoljan sa brojem procijepljenih ljudi. Evo kako ste vi ovdje zadovoljni u županiji? Pa mislim, zadovoljni smo načinom cijepljenja. Imamo vrlo kvalitetno organizirano, ljudi su zadovoljni. Naši obiteljski liječnici šalju pacijente i imaju dobru evidenciju, tako da oni prethodno utvrde tko odbija koje cijepivo i dolaze samo oni koji prihvaćaju. Nema odbijanja na mjestu cijepljenja. Imat ćemo još par akcija masovnog cijepljenja, ali ono što je svima jasno, neko je namagarčio i Hrvatsku, ali i Europsku uniju sa cijepivima. Meni danas nije jasno zašto se naša agencija za lijekove nije odlučila za uvoz ruskog cijepiva koje je bilo dostupno na raspolaganju da povećamo procijepljenost, jer ovo sve do sada je relativno malo. Mi smo procijepili negdje 30.000 ljudi, što će reći 10% stanovništva s prvom dozom, a tek negdje do 10% sa drugom dozom.
Je to greška i naše vlade? Da li naša država ima od starta nekakvu lošu strategiju kad je riječ o cijepljenju? Pa teško mi reći, gledajte, cijela Europa je u problemu. Italija, Njemačka, Francuska. Nisu ti brojevi samo ekskluziva Hrvatske. Ali definitivno mislim da smo trebali samostalno odlučivati kao što su primjerice Mađari ili neki drugi. Da dobijemo i rusko cjepivo. Važno se cijepiti bilo s čim, da tako kažem. Jer posljedice su uvijek daleko manje, to svi epidemiolozi kažu, nego oboljevanje od korone. Mislite pogotovo da... jer se radi očito o nekom novom soju koji je zarazniji i sa težim reperkusijama. Mislite li da je na neki način da će biti dobro ako se krene u procjepljivanje turističkih djelatnika? Pa to smo mi baš bili prvi i predložili. Posebne grupe, oni koji su izloženi kako turistički djelatnici, tako pomorci, tako žurne službe, policija i tako dalje. Znači ulazak u tu treću skupinu. Međutim, treba dovršiti ovu drugu skupinu starijih od 65. A za to treba cjepivo. Je li vi pozdravljate onda i ove najave iz Ministarstva turizma da će se i smanjiti cijene, da će se subvencionirati testiranje, naravno procjepljivanje i turističkih djelatnika? Smatrate li da je to u cijeloj ovoj situaciji dovoljno potpore od strane Ministarstva turizma s obzirom na te mjere koje najavljuju? Na taj način se pokušava spasiti sezona. Primorsko-goranska županija je do sada organizirala cjepljenje ne samo u Rijeci, nego na svim našim punktovima, na svakom našem otoku, u Gorskom Kotaru. Tako da je slobodno za stanovništvo, naravno i za turiste. Međutim, ja se ne bojim za turiste. Turisti dolaze sa svojim ispravama, da li su prebolili ili su cijepljeni. Njih će sigurno biti. Prema tome, po meni će biti turističke sezone, ali percepcijski moramo pasti u brojevima da bi bili žuti ili zeleni. Kako u cijeloj ovoj situaciji organizirati, evo, lokalni izbori su pred vratima? Ha, ne znam, možda ih treba odgoditi, na primjer, za 4 godine. Da ostanete i dalje na ovom mjestu, žrtvovali biste se? Ma gledajte, problemi su, tu mora DIP nešto dogovoriti sa državnim stožerom. Problem je tu prikupljanja potpisa, kod nas je zabrana javnog okupljanja, na snazi još 2 tjedna. Objektivno su kandidati u problemima kako se predstaviti. Stvar mora ići definitivno na online, što i ide. Ali treba razmisliti i o tome, jer nije svaka cijela Hrvatska u jednakoj situaciji. Ali po meni će biti vrlo brzo svi u jednakoj situaciji. Mislite zbog rasta broja zaraženih? Pa bez daljnjega. Jer mi imamo čudne podatke. Mi najviše testiramo u Hrvatskoj, pa imamo i najviše oboljelih i najveći pritisak za bolnicu. Drugi još to manje testiraju ili ne vode one antigenske testove, ne antigenske nego. U stvari da, te ove brze testove ne evidentiraju kao testiranje. A bolnice su u Hrvatskoj pune svuda. Bila je slična situacija u drugom valu sa Varaždinskom županijom. Oni su isto tako i sa Međimurskom, oni su isto tako govorili mi imamo puno bolje ih, jel, testiramo više. Sad vi kažete isto tako. Općenito ovaj pristup da se više lokaliziraju mjere, mislite da je bolje da vi sami tu odlučujete šta je vama potrebno? Gledajte, naš sistem pokazao dobar jer mi na vrijeme detektiramo bolesne ljude. Na vrijeme se oni krenu liječiti i zato imamo najmanju smrtnost u Hrvatskoj, duplo manju nego što je prosjek Hrvatske. Naravno da je svaki život vrijedan i moja sućut svima koji su preminuli, ali moramo se boriti i dalje. Što je sa organizacijom škole i nastave u cijeloj vašoj županiji? U nas nastava je sve na modelu C. Osim što mali klinci od 1. do 4, ako ih nema ko doma čuvati, mogu doći u školu gdje je organiziran produženi boravak. Znači, oni će onaj dio nastave odraditi u školi, ali roditeljima je na dispoziciji hoće ga ostaviti kući ili će ga dovesti u školu. Inače, sva druga škola je online. Mislite, jeste li već dobili kakve primjedbe, da li su ljudi... Znamo da smo puno se polemiziralo ovih godinu dana, uvijek se želi težiti tome da su djeca što više u školi. Evo, kako vaši građani reagiraju? Pa gledajte, svi mi znamo da je bolje ići u školu, ali ako se može ići u školu, nema egzaktnih pokazatelja da je baš škola širitelj, ali ima indicija da su asimptomatska djeca u smislu da prenose, a da sami nisu bolesni. Prema tome, ovo jednostavno stezanje da se prekinu lanci kontakata i da se dogodi to da počnu padati brojevi, da krenemo ona linija, znači sa one topa da krene na niže, tada možemo razmišljati o popuštanju mjera. Međutim, situacija je stvarno zahtjevna i mislim da svi moramo biti odgovorni, što naši građani jesu. I još jednom zahvaljujem stvarno medicinskom osoblju koje ulaže nadljudske napore u borbi.
Kad to kažete i kad se vratimo na onu temu lokalnih izbora, koliko je bilo lako ili nije bilo lako donijeti ovu odluku, evo baš pred izbore? Mislite da će građani biti ljuti na ovakav stav županije ili će možda to nagraditi? Ne znam, ali znam da su građani odgovorni. Ono što sam čuo iz javljanja vaših kolega sa raznih punktova po županiji, građani razumiju potrebu uvođenja strožih mjera i ostalo ne bi bilo uvedene da epidemiolozi to nisu tražili. Za ponovo ponavljam, da bi spasili bolnički sustav i omogućili brigu o bolesnima. Vi osobno kako ćete se sad pripremati za lokalne izbore? Pa ja znamo da ima niz stranaka, sad imate potporu, idete u novi mandat, situacija je otežana. Gledajte, ja sam već 20 godina pripremljen. Prema tome građani me znaju. Puno toga smo napravili, realizirali smo sve što smo obećali. Puno toga ima za dovršiti i završiti, pogotovo u zdravstvu, u školstvu, pomorskom dobru, kulturi, prirodnoj baštini. Imamo niz projekata u tijeku i želio bih to zajedno sa suradnicima dovršiti. A izbori, ja vjerujem u povjerenje naših građana, volio bih da se ono dogodi u prvom krugu, no objektivno je složena situacija, tako da na sve opcije smo spremni. Koja je najveća konkurencija? Nemam ja najveću konkurenciju. Ja računam na povjerenje građana i računam na to da kandidati moraju prezentirati građanima za što se zalažu, a ne kritizirati vas ili nekoga. Uh-huh. I evo još samo za kraj, rekli ste očekujete da će se situacija iz vaše županije preljeti nekako i na Hrvatsku. Evo što se vama čini, imate li vi povjerenje u naš nacionalni stožer, kako se vodi cijela politika? Sada smo već evo u trećem valu, jesmo li naučili, jesmo li, da li se politika poboljšala oko toga svega? Pa dobro, bilo je nekih nedosljednosti kada se gledao kroz prošlost, kao što je na primjer sada i ovaj najnovija fora, da kažem, što je dobro za umirovljenika, ali ovaj COVID dodatak mi ima okus malo izbora kod nadolazećih. Čujte, stožer je u mnogim zemljama išao, kako bih vam rekao, stezanje, popuštanje. Kad su brojevi padali, se popuštalo, kad su brojevi rasli, se stezalo. Mi nismo tu po ničemu iznimka. Gledajte cijelu Europu, gledajte cijeli svijet. Znači, nije epidemija nešto što je samo hrvatski model. Uh-huh. I evo još jedno pitanje za kraj. Ostaje li Rijeka utvrda SDP-a? Ostaje. Zašto ne bi ostala? Nije tu stvar toliko SDP-a koliko stvar svjetonazora koji SDP zastupa. Rijeka je otvoreni grad, multikulturalan, multikonfesionalan, gdje su svi ljudi dobrodošli i to tako osjeća cijela Hrvatska. I zato naši građani većinom glasaju za Lijevi centar. Uh-huh. U svakom slučaju pokazat će sad lokalni izbori. Tako je, vidjet ćemo se nakon lokalnih. Hvala vam. Molim. Evo, čuli ste što kaže aktualni župan Komadina. Naravno, cijelo ovo područje Primorsko-goranske županije predstoji doista teška dva tjedna. Koliko su na snazi ove uistinu stroge mjere, ovaj doista možemo nazvati lockdown, zatvaranje, kada se doista velik broj građana će se morati žrtvovati kako bi se poboljšala cijela situacija. Hvala tebi, Tina, i tvom gostu, Tina Kosor-Giljević, javila se uživo iz Primorsko-goranske županije.